Bozev iz Music Maxa. Ja sam Kristian Terzić i danas vam predstavljamo Grand Hybrid GP300. Najmlađi brat iz serije GP. GP dolazi u raznim bojama, u bijeloj i u crnoj. Klavijatura je drvena i nastaje u suradnji sa Bechtsteinom. GP300, kao i ostali modeli 400 i 500, ima tri bazna zvuka klavira koji su Berlin Grand, Hamburg Grand i Vienna Grand. Pa da poslušajmo kako zvuči Berlin Grand. Hamburg. Te Vienna Grand. Sva tri zvuka klavira imaju tri varijacije, Bright, Mellow i Default Tone. GP300 ujedno ima i 26 zvukova, od kojih su razni električni klaviri, strings, orgulje. Pa poslušajmo. Dolazi sa lead simulatorom koji mijenja ujedno i ton. Kad je zatvoren bude tamniji, kad je otvoren bude svjetliji. Klavir dolazi sa stereo izlazima koji se nalaze ispod, sa MIDI in-outom klasičnim i sa USB MIDI-em. Ujedno klavir ima mogućnost upotrebe USB stika koji može poslužiti za pohraniti što smo radili na klaviru ili ujedno zasnimiti naše izvedbe ili puštati baze, matrice, kao što sam na početku videa pokazao. Evo kako zvuči lead simulator kad je zatvoren. Imamo prvi level. I imamo još jedan level.